Gradonačelnici i načelnici Gorskog Kotara u gradskoj su vijećnici općine Lokve uz prisustvo župana i dožupana održali koordinaciju na kojoj je jedna od glavnih tema bila provedba zakona o brdsko-planinskim područjima. Po meni je jednostavnije u ovom trenutku mijenjati zakon o brdsko-planinskim područjima, a podmijenjati mislim da izbaci se neke općine i gradove koje tu nisu pripadali, jer je osnovni problem zakona o brdsko-planinskim područjima bila količina novca koja se slijevala u lokalne samouprave, a tu nas je bilo svakakvih. Bitnije je kroz brdsko-planinske područje što su ljudi dobivali, ajmo mi to sumali smo 13. plaću ili pola 13. plaće, što su zaslužili u Gorskom Kotaru jer oni imaju dodatne troškove. Po tim se dodatnim troškovima podrazumijevaju dodatna obuća i odjeća, gume za auto, veći troškovi grijanja te oštećenja na objektima i automobilima uslijed vremenskih neprilika, a koji su specifični upravo za stanovnike ovih područja. Osim ovoga, razgovaralo se i o potrebi uvođenja mobilnog palijativnog tima. Danas na redu Goranske koordinacije je upravo dogovor oko uspostavljanja tog četvrtog tima posebno za Gorski Kotar. Mi smo već rebalansom predvidjeli sredstva za kupnju posebnog vozila za taj tim i dogovoriti danas se sa našim načelnicima da zajednički pola-pola pofinanciramo zapravo potrebu realizacije troškova toga tima. Gradonačelnici i načelnici Gorskog Kotara na koordinaciji su tako dobili priliku iznijeti svoja mišljenja o navedenim, ali i nekim drugim problemima. Mi imamo probleme da su nam smanjeni porezi, poslovi poreza na dohodak, poreza na dobit. Prema državi i prema ministarstvu regionalnog razvoja poduzimamo sve što je u našoj moći, ali isto tako smatram da Gorski Kotar mora biti bolje pozicioniran i unutar županijskog proračuna, jer sve one posebnosti koje mi imamo nisu uzete u obzir kako u državi, tako i u županiji. Iz županije su najavili da će ulaganjem u objekte sportske i turističke infrastrukture, poput onih u Tršću i Skradu, i dalje nastaviti u svojoj namjeri da podignu standard ovdašnjih gradova i općina.